kad smo razmatrali situaciju u Bosni i Hercegovini, imamo jedno zajedničko razumijevanje kako je temelj mira i stabilnosti tamo poštivanje jednakopravnosti triju konstitutivnih naroda, dakle Bošnjaka, Srba i Hrvata, kao i naravno svih građana Bosne i Hercegovine. Posebno smo razgovarali o stanju u Bosni i Hercegovini. Ponovili smo našu opredjeljenost vladavini koja je uspostavljena Dejtonskim mirovnim sporazumom 1995. godine. Smatramo da treba postojati jednakost triju etničkih grupa i jednaka zastupljenost svih triju entiteta, odnosno Bosne i Hercegovine i dvaju entiteta. Vjerujemo da ovi dogovori ne bi trebali biti mijenjani.